prava leđa, ramena što dalje od ušiju, traka je preko leđa u visini grudi, ruke savijene u laktovima, laktovi oslonjeni na struk, dlanovi su ka plafonu. Udah i kroz izdah ispružamo ruke napred kao da poslužimo tacu i nastavljamo da pravimo polukrug rukama kao da tacu poslužujemo svim. Osjetimo kako se aktivira rameni pojas. Vežbu možemo ponoviti 10 puta. Idemo udah, kroz izdah ispružamo ruke. Udah, kroz izdah ispružamo ruke. Dlanovi ka plafonu i pravimo polukrug kao da poslužujemo tacu u cijelom svijetu.